Dobrodošli na stručni preddiplomski studij Menadžment u turizmu i ugostiteljstvu koji se izvodi na našoj lokaciji u Biogradu na moru, jednom od najživljih turističkih središta u Hrvatskoj. Studij traje 3 godine i donosi 180 ECTS međunarodno priznatih bodova, a završetkom studija stječete naziv stručne prvostupnice ekonomije ili prvostupnika ekonomije. Turizam je jedna od najvažnijih grana hrvatskog gospodarstva. Hrvatska ima goleme turističke potencijale, ali ono što čini razliku nije samo prirodna ljepota, nego kvaliteta usluge i sposobnost stvaranja jedinstvenog doživljaja za gosta. Zato su potrebni obrazovani stručnjaci koji razumiju turizam kao cjelovito iskustvo, ljudi koji kreiraju iskustvo, a ne pružaju samo uslugu. I to je ono što činimo na ovom studiju. Program je praktično orijentiran i razvijen s jasnim poduzetničkim pristupom, uključuje stručnu praksu i primjenjiva znanja koja se mogu odmah koristiti u stvarnim situacijama. Turizam i ugostiteljstvo među najbrže su rastućim industrijama u svijetu i nude širok spektar karijernih mogućnosti. Program priprema studente za rad u hotelima, turističkim agencijama, marketingu destinacija, obiteljskim turističkim gospodarstvima i drugim dinamičnim okruženjima. Nastava je u rukama iskusnih predavača i stručnjaka iz industrije koji donose praktična znanja u učionicu. Studenti dobivaju personaliziranu akademsku i karijernu podršku tijekom cijelog studija. Studij se izvodi u suvremenim prostorima opremljenima za kvalitetnu nastavu i rad na stvarnim praktičnim primjerima. Ako želite razvijati svoja znanja i vještine iz područja turizma i ugostiteljstva i razvijati svoju karijeru upravo u tom području, ovo je studij koji vam to pruža i priprema vas za poslovne uspjehe. Vidimo se u Biogradu na moru.